Što je Lidl cijena? To je... Pa... To je kad kupimo ono što nigdje drugdje nema. Kad ne moram razmišljati jer znam da je to najbolja ponuda po super cijeni. To je kad kupiš pametno, a dobiješ kvalitetno. Najbolji omjer cijene kvaliteta. To je kad otkriješ nešto novo. To je kad mi se kupaju dobre stvari, a po super cijeni. A po super cijeni. Po super cijeni. A po super cijeni. Lidl cijena, stvar povjerenja. Lidl, 15 godina, više za vas.